H2 student projekt edukacije u području tehnologije vodika namijenjen je svim uzrastima. Danas su se natjecali učenici Tehničke škole Ruđera Boškovića. Učenici su morali sklopiti automobil od Lego kockica te ga opremiti pogonom na vodik. Inicijativa koja je krenula iz Slovenije stigla je i u Hrvatsku te se namjerava dalje širiti. Glavni je motiv afirmacija čistih energetskih rješenja. Kroz ovaj program želimo ih zainteresirati zapravo za vodikove tehnologije, gdje onda vi u izgradnji takovih automobila i takovih sustava zapravo možete raditi možete se prijaviti na bilo koji smjer na našem fakultetu. Ja mislim da mi edukiramo ove ljudi koji će za 10-20 godina biti u nekim tvrtkama i bit će odlučivalci koji će odlučivati koju tehnologiju će integrirati u svoje procesore. Danas je održano svojevrsno prednatjecanje, a finale će biti u Celju potkraj travnja, na međunarodnom sajmu Energetika i Interklima. Ovdje je predstavljen i drugčiji autić, malo kompleksniji od ostalih, onaj koji nema bateriju, nego sam izdvaja vodik iz vode. Onda ovaj uređaj se pretvara u funkciju gorivnog članka. Dakle, u jednom trenutku proizvodi gorivo, odnosno vodik, a u drugom trenutku troši tako proizvedeni vodik. Želimo da sve aktere koji rade nešto na vodiku, da ih objedinimo. Da. I u Sloveniji u sljedećih 5 do 7 godina izradit će se puno ovih punionica na vodik. Još sredinom 70. godina gledali smo reportaže iz Japana o autobusima na vodik, kojima iz auspuha kaplje samo čista voda. Nakon 50 godina zakašnjenja, takve ćemo autobuse vjerojatno ugledati i kod nas. Ako